Bok, dragi gledatelji, dobrodošli u još jednu epizodu Super Easy Croatian. U ovoj epizodi ćemo demonstrirati nekoliko rečenica s prilozima. Kad i ponekad sjedi na travi. Kad i ponekad sjedi na travi. Kad i često piše poruke. Kad i često piše poruke. Kad i nikada ne piše poruke. Ona uvijek zove. Kad i nikada ne piše poruke. Ona uvijek zove. Kad i često sjedi na travi. Kad i često sjedi na travi. Kad i nikada ne gleda lijevo i desno dok prelazi ulicu. Kad i nikada ne gleda lijevo i desno dok prelazi ulicu. Ja uvijek gledam lijevo i desno dok prelazim ulicu. Kad i sada gleda u nebo. Kad i sada gleda u nebo. Kad i sada priča na telefon. Kad i sada priča na telefon. Kad i napokon sjedi i odmara se. Kad i napokon sjedi i odmara se. Kad i napokon ustaje i odlazi. Kad i napokon ustaje i odlazi. Ja rijetko sjedim na travi. Ja uvijek stojim. Ja rijetko sjedim na travi, ja uvijek stojim. Ja sam konačno pronašao slobodnu klupu, pa ću sjesti nasred klupe, nasloniti se na naslon, iz džepa ću izvaditi telefon kojeg često koristim i s mjesta ću odgovoriti na poruku na koju sam jutros zaboravio odgovoriti.